Zakon o potpomognutoj oplodnji u sljedećih bi nekoliko mjeseci trebao doživjeti promjene. Iako u Ministarstvu zdravstva još ne potvrđuje informaciju koja je sve glasnija u ginekološkim krugovima, čini se da bi se u Hrvatsku uskoro mogli uvoziti sjeme i jajne stanice. Ivana Franić. Ponekad budući otac ili majka nemaju drugog izbora no pronaći donora. Iako mnoge zemlje imaju klinike u kojima roditelji kataloški biraju karakteristike svog budućeg djeteta, u Hrvatskoj to nije moguće. Za sada. Naime, zakon ne dopušta anonimno doniranje pa nitko ne želi riskirati da dijete jednog dana potraži biološke roditelje. Rješenje bi, tvrde stručnjaci, mogao biti uvoz. Potpuno legaliziranje i utemeljiti sve propise koji su neophodni za uvoz gameta, znači za uvoz sjemena i uvoz jajnih stanica, jer čini se da je to jedini način da se taj program kod nas započne. U tom će smjeru najvjerojatnije ići izmjene zakona o potpomognutoj oplodnji. Ništa radikalnoga i velikoga neće donijeti, dakle u Hrvatskoj će i dalje biti potpomognuta oplodnja i s te strane ne treba biti zabrinutost. U Hrvatskoj oko 80.000 parova ima problema s plodnošću. Na godinu njih oko 10.000 liječi neplodnost, a napravi se približno 5.000 postupaka medicinski potpomognute oplodnje. Rezultat je između 1000 i 1100 djece. Liječnici apeliraju da treba na vrijeme misliti na plodnost. To je temelj za mnoge postupke koji se danas sve više i više kod nas rade, a na zapadu je to i možda četvrtina posla u takovim centrima, a to je očuvanje plodnosti kroz zamrzavanje jajnih stanica. Najave uvoza gameta pozdravljaju i udruzi Roda, ali smatraju da je za lakše roditeljstvo potrebno još izmjena zakona. Mi u Rodu se generalno zalažemo da ne postoji nikakvo ograničenje po broju jajnih stanica, što je u ovom trenutku slučaj. Imamo ograničenja od 12 jajnih stanica, ograničenje koje ne postoji još uvijek u niti jednoj zemlji Europe. U Makedoniji gotovo nikakvih ograničenja nema. Na medicinski potpomognutu oplodnju mogu i samohrane majke. Dopušteno je imati i surogat majku. Već godinama sjeme uvoze iz Danske, a posljednju godinu i jajne stanice iz Ukrajine. Možemo imati bračni par, onda donatorica jajnih stanica, donor spermija i na kraju i surogat majka. Znači negdje 5 stranaka za jednu bebu, što mislim da je malo i preliberalno. Hrvatska sigurno neće ići tako daleko, no mnogi smatraju da u zemlji koja je prvu bebu iz epruvete dobila 1983. a do sada ih je rođeno oko 25.000, neplodnim parovima treba borbu za dijete olakšati.